Nakon što su na najsuroviji način protjerani iz Granade, svog posljednjeg utočišta u Andaluziji, ovdje su osjetili sigurnost. Iako su naselili i druge dijelove Sjeverne Afrike, najčešća odrednica im je Bizerta. U kvartu Andalus prije 4 stoljeća uglavnom su živjeli Moriskosi. No, danas na njih podsjeća tek naziv kvarta i džamija izgrađena u andaluzijskom stilu. Tvrđava koju su izgradili i sada služi za održavanje kulturnih manifestacija. Stanovništvo, ali i osmanske vlasti su ih toplo dočekali zbog toga što su sa sobom donijeli mnogo znanja i vještine od koristi osmanskoj vojsci. Iza Moriskosa koji su prije 4 stoljeća naselili sjeverne dijelove Tunisa, ostali su brojni tragovi andaluzijske kulture i načina života, što je posebno primjetno u oblastima arhitekture, muzike i poljoprivrede. Ali tu su i karakteristična prezimena koja svjedoče o andaluzijskom porijeklu njihovih potomaka. Posjetili smo i Gar el Milh, gradić udaljen 30 km od Bizerte. Potomci andaluzijskih izbjeglica i danas žive tu. Negro, Cristo i Sancho su neka od najčešćih prezimena ovdje. Hamadi je mujezin u glavnoj gradskoj džami. Potomak je andaluzijske porodice Blanco. To je prezime rašireno i u Španiji. O svom španskom porijeklu zna samo ono što su mu pričali djed i roditelji. Otac mi je pričao kako su ovdje došli u velikom broju. Tu su se naselili, izgradili kuće i služili vojsku. Mnogi su izgubili živote boreći se za Tunis. U Bizerti i drugim područjima na sjeveru Tunisa mnogo je ovakvih spomenika koji će kod posjetitelja probuditi nostalgiju za nekada blještavom andaluzijskom kulturom i civilizacijom.